Ostavi mi djecu, Jazone. Tvoje ponašanje. Ne mogu te pročitati. Trag. Argonauta niska čela. I onda sam shvatila, da. Shvatila sam. I otišla sam odmah u kuhinju. Uzela nož i odrezala ga. Pobrini se da naša mama opet ne poludi. Zašto ne bi željela ostati s nama? San o stravičnom snošaju u Čikagu. Raskrvarene ženske u mrtvačnicama. Mrtvaci ne pulje u prozore. Ne bubnaju u nužniku. To su oni. Zemlja koju su preživjeli zastrali. No na dnu Medeja s raskomadanim bratom u naručju. Poznavateljica otrova.